Prije svega svjedočimo jednom nepojmljivom razvoju i u smislu brzine, i u smislu dubine, i u smislu intenziteta tehnologije koja jednostavno mijenja način na koji se posluje, mijenja način na koji se živi, ali isto tako mijenja društvene odnose između pojedinih država, ali isto tako i kontinenata i pojedinaca unutar društava. Danas vidimo da je i u Hrvatskoj ICT industrija jedna od najbrže rastućih grana našeg gospodarstva. Vidimo također da Hrvatska ima neke komparativne prednosti, kao što je primjerice visoka razina digitalnih vještina kod mladih, čak i u usporedbi sa najrazvijenijim državama članicama, i zbog toga svega vjerujemo, ali i vidimo prema svemu i onome što se događalo u proteklih nekoliko godina, da digitalne tehnologije, da nove tehnologije jednostavno otvaraju mnoge značajne prilike za hrvatsku znanost, za hrvatsko poduzetništvo, za hrvatske inovacije, a u tome dakako veliku ulogu imaju i europski fondovi. Ovoga tjedna bio sam još jednom u Lipiku, gdje vidimo što se zapravo može dogoditi, vidimo takav veliki transformacijski potencijal koji nove tehnologije mogu otvoriti. U nekoliko godina od prvih početnih podsmjeha, kakve smo čuli, vidjeli smo da se u Lipiku uspio i uspijeva razvijati jedan centar za razvoj umjetne inteligencije koji omogućava mladim ljudima ne samo iz Lipika da tamo ostanu, da tamo stječu nove kompetencije, da tamo stvaraju jednu novu dodanu vrijednost, nego isto tako i ljudima iz cijele Hrvatske koji onda tamo dolaze, kroz posebne programe stječu dodatne vještine i onda stvaraju dodanu vrijednost od tamo. Slično se događa i u Novskoj sa gaming industrijom, vidimo također u Osijeku kroz Osijek Software City, ovdje u Zagrebu, ali pokrivajući cijelu Hrvatsku kroz Croatia udrugu, one koji su sposobni sa svojim znanjem jednostavno doprinijeti i hrvatskom rastu, ali isto tako vidimo da su u mnogim područjima konkurentni i da igraju ravnopravnu utakmicu rame uz rame sa najrazvijenijim europskim ili globalnim akterima u tom području. Što se tiče ovog mandata i u Europskom parlamentu, pokušavali smo dati svoj doprinos i prenošenju sa jedne strane svih onih europskih mogućnosti, onima koji se bave digitalnim novim tehnologijama i ovdje u Hrvatskoj, ali sa druge strane biti njihov glas u Europskom parlamentu, zastupajući njihovu jedinstvenu perspektivu, primjerice prilikom donošenja uredbe o umjetnoj inteligenciji, koja ima jedan pionirsku ambiciju da uspostavi i na europskoj razini pravila o tome kako će se koristiti i kako će se upravljati novom središnjom tehnologijom digitalne revolucije, umjetnom inteligencijom. Govorili smo više o uredbi, mislim da nema potrebe danas ulaziti detaljnije u to, ali ako imate bilo kakvih pitanja, da pače. Sa druge strane, radili smo također i na uredbi o čipovima, gdje sam pregovarao u ime Europskog parlamenta o proračunu koji je na raspolaganju, gdje smo uspjeli osigurati preko 3,3 milijarde eura za razvoj industrije poluvodiča u Europi, dakle industrije koja u suštini pokušava da Europa hvata korak i da Europa prati trendove u pogledu proizvodnje malih minijaturnih uređaja koji se ovdje nalaze u ovoj prostoriji u 20-30 uređaja koje vidimo ili ne vidimo, ali koje su zapravo temelj digitalnog društva kako danas živimo, a pogotovo digitalnog društva kako nam tek dolazi u godinama koje su pred nama.